U galeriji Razvid udruga likovnih stvaralaca Vladimir Maleković održala je još jednu od svojih skupnih izložbi. 30 autora različitih stilova i pogleda na umjetnost je upravo ono što daje posebnost ovoj izložbi. A od same izložbe možemo očekivati da će biti ljudi zadovoljni, da će ponijeti kući nešto lijepo u ovu ružnu večer, tako da ima različitih tehnika, stilova izvođenja radova autora, ima skulptura, ima slika koje su rađene u gvašu, akvarelu, ulju na platnu, akriliku, ima željezo skulptura, skulptura u drvu, ima prekrasnih radova, ima mladih autora, ima 30 likovnih stvaraoca, tako da vjerujemo da će udruga nastaviti dalje radom i da ćemo udošavljavati naše posjetitelje koji će doći. Upravo različitost korištenih tehnika, kao i na kraju samih izloženih dijela, je važan faktor jer omogućuje posjetiteljima da pronađu nešto za sebe. Ovo je negdje treće moje sudjelovanje. Evo, ove godine stvarno smo dosta raznovrsni sa tehnikama. Imamo skulptura, tako jedan lijepi presjek gdje svatko može naći nešto što mu se sviđa. Ima prekrasnih radova. Ima, impresioniraju me neki malo onak, ali ukusi su različiti. Izložba se u prostorima galerije Razvid može razgledati do 15. studenog. Nastupima Joe Filiska i Erika Nodena te Country Gurua započeo 6. Zagorje Blues Etno Festival. Otvaranje festivala održalo se u Muzeju Žitnica u Svetom križu za Čretiju. Iz godine u godinu, od kad je zapravo ovaj festival došao u Zagorje, onak ušuljao se na mala vrata, dobrim razgovorima, otvaranjem dobrih tema, završili smo ovdje u našem muzeju Žitnica. Mislim da publika je ta koja ocjenjuje da je ovaj festival uistinu dobro došao i kvalitetan. Iz godine u godinu borbi sjetiti se povećava i kvaliteta festivala iz godine u godine je sve veća. Osim same glazbe, festival obiluje i bogatim popratnim sadržajima. Zagorje Blues Etno Festival je festival koji obuhvaća glazbu, edukaciju, druženje i razno razne popratne stvari koje nisu bazirane konkretno i isključivo na glazbu. Ove godine imamo i nekakvo druženje uz poeziju, imamo edukaciju sa klincima, imamo suradnju sa tvornicom Honor, tako da u biti svaka godina je specifična na neki svoj način. Naravno, glavna je koncertna aktivnost. Tako će svi ljubitelji bluza u narednim danima moći doći na svoje. Općinsko vijeće općine Dubravica donijelo je odluku o potpisivanju ugovora sa članovima aglomeracije Zaprešić, općinama Marija Gorica i Brdovec te sa komunalnim poduzećem Zaprešić, koji će rezultirati projektiranjem pročistača otpadnih voda u kraju Gornjem. Mi smo danas zapravo jednoglasno i podržali taj dio i potpisat ćemo već sutra ugovor da smo suglasni da se krene u projektiranje aglomeracije i evo, očekujemo brzi početak radova obzirom da je nekakva dinamika, dakle moramo dosta brzo krenuti sa svim tim na kraju krajeva i radovima, mora se sve skupa cijeli projekat aglomeracije Zaprešić realizirati do 2023. godine. Zbog velikog broja projekata koji se provode na području općine, odlučili su zaposliti pročelnicu jedinstvenog upravnog odjela na puno radno vrijeme. Kao što znate, imali smo pročelnicu jedinstvenog upravnog odjela zaposlenu na pola radnog vremena, dakle na 4 sata dnevno, što se pokazalo da vrlo teško je funkcionirati u takvim uvjetima. Donijeli smo odluku da ćemo zaposliti pročelnicu na puno radno vrijeme, kako bi naravno lakše provodili sve projekte koji se trenutno su na našoj općini. Dodajmo još da je općina raspisala javni natječaj za zakup 2 poljoprivredna zemljišta u vlasništvu Republike Hrvatske, te da će kako bi zadržali postojeće linije i dalje sufinancirati Meštrović prijevoz sa 10.000 kuna mjesečno.